Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo, pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite u Stisak na mreži TV. Više od polovine zaštićenih kulturnih vrijednosti Hrvatske na području je Splitsko-dalmatinske županije, zbog čega ona ima status metropolitanske županije. Tvrđava Klis, Salona, Šuplja crkva, Pustinja Blaca, stoga su bile samo neke od tema i programa o kojima je sa Splitsko-dalmatinskim županom i solinskim gradonačelnikom razgovarala ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek. Županija Splitsko-dalmatinska iz proračuna godišnje izdvaja 8 milijuna kuna za kulturu i osnivač je tri ustanove, Centra za kulturu Brač, Muzeja Hvarske baštine i Muzeja Cetinskog kraja. Niz je još projekata i manifestacija koje podupire županija, a kako još bolje upravljati svekolikim kulturnim dobrom uz ravnopravnije sudjelovanje građana u kulturi i umjetnosti, teme su o kojima se danas razgovaralo s ministricom kulture Ninom Obuljen-Koržinek i njenim suradnicima. A to je znači revitalizacija Pustinje Blaca koja je u sastavu muzeja, odnosno Centra za kulturu Brač, gdje je naša ustanova pripremila veliku količinu dokumentacije, gotovo 85% i dozvola je ishođeno za taj projekt revitalizacije i vjerujemo u skoroj budućnosti, a prilikom izrade novih programa za evropsko financiranje, da ćemo znači, ući u taj paket financiranja za taj prevrijedan objekt. Ministrici je izložena ideja o spajanju muzeja Cetinskog kraja i Franjevačkog muzeja u Sinju. Taj Franjevački muzej ima jednu ogromnu količinu artefakata koja, nažalost, zbog nedostatka prostora nije izložena. Tako da su naši Franjevci spremni ustupiti jedan veliki prostor u dijelu samostana za taj zajednički budući muzej i držim da je to nešto što je od prvorazrednog značaja za Cetinsku krajinu, ali za županiju, ima i nacionalnu vrijednost. Dotaknuli smo se i uloge županije kao ključnog partnera ministarstvu, ali i vladi u planiranju regionalnog razvoja u Republici Hrvatskoj, a u našem slučaju planiranju kulturnog razvoja. Razgovaralo se i o vraćanju nacionalnog statusa Splitskom ljetu. Čini mi se da je gospođa ministrica to ovako objeručke prihvatila, nadamo se da će to tako i biti, iako su tu svakako problemi zbog neizglasavanja splitskog proračuna, no posjetio bih za Splitsko-dalmatinska županija zadnjih godina sufinancira Hrvatsko narodno kazalište, tim Splitsko ljeto, s iznosom od milijun do milijun i pol kuna godišnje. Kao prvo za Ministarstvo kulture, bez obzira na formalno pitanje, Splitsko ljeto je par excellence nacionalni festival velike vrijednosti i to ćemo samo na neki način potvrditi potrebnom izmjenom pravilnika kako bi Splitsko ljeto vratilo i u tom formalnom smislu onaj status koji u smislu umjetničkih dosega ima. Ministrica je nakon posjeta sjedištu županije bila i u Solinu, čiji se stanovnici pitaju zbog čega nemaju muzej u kojem bi prezentirali svoju glasovitu baštinu. O tome treba vrlo dobro promisliti. Solin je jedno nalazište koje je iznimno u svakom smislu i njegova vrijednost i prezentacija in situ je nešto što nadilazi bilo što bi se moglo staviti pod krov neke muzejske zgrade. Kao što znate, Salona ima i određene izazove s obzirom da u nekim prošlim vremenima se o tom području nije skrbilo na adekvatan način. Ministrica kulture ovom prigodom sastala se i sa nadbiskupom Splitsko-makarskim monsignorom Marinom Barišićem. Nakon jutra provedenog u Splitu, ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek u pratnji župana Splitsko-dalmatinskog Zlatka Ževrnje obišla je knjižnicu u Solinu s teatrinom te neke od solinskih znamenitosti. A razlog zbog kojeg smo posjetili knjižnicu je što je solinska knjižnica jedan od primjera
dobrog djelovanja i rada u zajednici. Drago mi je da sam danas vidjela i ovaj obnovljeni prostor ovdje u prizemlju koji ima multifunkcionalnu namjenu i koji je zapravo pokazuje da su danas knjižnice ne samo mjesta gdje se potiče i promiče čitanje i posuđuju knjige, nego i pravi mali centri kulture. Mene raduje i vjerujem da nije slučajno da je ovaj posjet započeo upravo u knjižnici. Upravo iz ovih razloga, kao što je govorila i ministrica, jer je grad Solin inače najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, a naravno shodno tome i prati i da je ova knjižnica jedna od najaktivnijih u Republici Hrvatskoj. Broj korisnika knjižnice raste iz godine u godinu i to je ono što posebno veseli u nas gradu Solinu, a vjerujem i ministricu, odnosno ministarstvo koje zastupa. Ovaj naš nastavak posjeta i zajedničkog druženja nastavit ćemo i na nekim drugim lokalitetima, važnim i za grad Solin, ali i važnim za širu društvenu zajednicu. Ja sam u Solinu, znači, radio niz godina i posebno sam povezan sa Solinom, tako da veseli me na svaki način rast i razvoj grada Solina. I ovo što je rekao gospodin gradonačelnik Dalibor Ninčević, u ovom kulturnom smislu, ali Solin raste i u svakom drugom smislu, gospodarskom, infrastrukturnom, uređenju javnih površina, u športu, rekreaciji, u socijalnoj skrbi o svojim stanovnicima i nudi ono što rijetko koji gradovi u Hrvatskoj nude i zaista je grad u punom smislu po mjeri čovjeka. U Solinu su se ministrice pohvalili s tri važna projekta vezana za izvor rijeke Jadro i Majdan, od kojih je jedan već isfinanciran od strane Europske unije. Radi se o projektu Retur koji se provodi s hrvatskim i stranim partnerima, a brendiraju i povezuju povijesni gradovi na rijekama. Fantastična čarobna priča o nemogućoj ljubavi škotskog seljaka i šumske vile prema originalnoj koreografiji najpoznatiji balet Augusta Bournevillea La Sylphide oduševio je splitsku premijernu publiku. Premijera je bila ujedno i prvo postavljanje ovog najistaknutijeg naslova velikog danskog koreografa iz 19. stoljeća na splitskoj pozornici. Ovacijama ispraćena premijera baleta La Sylphide danskog Augusta Bournevillea, jednog od najstarijih sačuvanih bijelih baleta. Bajkovitu priču smještenu u škotske visoravi u kojoj se glavni lik James netom prije vjenčanja zaljubljuje u terično šumsko biće i razvrgava za ruke predajući se u svijet nimfi i vještica. Na splitsku pozornicu donijela je danska umjetnica Carina Elver. Jesam, iskreno sam zadovoljna. Moje srce cijelo vrijeme bilo s ansamblom. Držala sam im i fige, slala energiju i pozitivne misli. Cijeli ovaj posao je rad sa solistima, svi su različiti, a čine ovaj ansambl, te svatko od njih mi jako puno znači. Na lijepoj sceni razigrani i uigran ansambl u kiltovima pojavljuje se u prvom činu, dok se u drugom uživalo u baletnim majstorijama, a naglasimo tijekom cijele izvedbe publika je plesače nagrađivala pljeskom. Ova priča ujedno je i prva prava premijera ravnatelja baleta splitskog HNK. Jedna nova energija došla u splitski balet i mislim da se to već osjeća i gleda i vidi, a nešto drugačije, iako je ovaj malo tradicionalni balet koji je jedan naj, ali opet sve zajedno kad stavimo i scena i kostim i muzika i interpretacija, nije samo ples u pitanju, nego i glumo unutra, mislim da smo radili fantastičan posao. Ja čestitam mojim plesačima i svi oni koji su bili unutra i hvala Karina što je došla i što nam je dala sve ono što je bilo potrebno za ovo predstava. Danas sad smo dobio poruku od praunuka Bournevillea koji je došao iz Danske i rekao je da je najbolja do sada verzija i najbolji izgleda što on ikad video nakon toga što se desilo u, evo, mogu da vam pokažem, poruka je sad stigla, ne znam, treba čovjeka negdje tu, tako da ako to čujete od čovjeka koji ide od mjesta u mjesto, uvijek gleda različite kompanije koje postavljaju Bournevillea zato što on ima te copyrights od toga i on je sad rekao kao, to je za mene kao yes, we did it. Tako da ja kažem, ovo je još jedan put dokazalo da smo ne samo dobri u modernju, u kreativni modern, nego da imamo balet koji je jedan za mene, ne zato što su moji plesači, nego u regionu smo za mene stvarno jedno od najboljih.
Glavni junak James tipičan je primjer romantičnog junaka koji osjeća da ne pripada u kućnom buržoarskom svijetu, koji će ući ženitbom za slatku Effie. Iako je voli, njegove su težnje i snovi puno dalje od ovozemaljskih obaveza i krutih pravila. Artyom Žusov je mladi zaljubljeni škotski seljak James, dok mu je zaručnica Matea Milas. Super, ja se osjećam stvarno presretno. Mi smo toliko radili i toliko smo dali znoja svoje krvi i stvarno puno rada da bi publika na kraju bila zadovoljna. I jako mi je drago jer čak su neki dolazili suzavih oči, što znači da predstava stvarno uspjela. U naslovnoj ulozi je i Hazuki Tanase, kao La Selfide, koja je simbol drugog svijeta. Ona Jamesa očara i odvodi u svijet snova, žudnje i strasti. It was very nice working with her because... Veoma lijepo je bilo raditi sa Karinom, pokazala nam je puno detalja kako ćemo plesati, kako iznijeti emocije na scenu. Ukratko, bilo je vrlo lijepo, uživala sam. Poznata teatrologinja i kazališna kritičarka Nila Kuzmanić-Svete iznijela je svoje viđenje ove baletne premijere. Mislim da naša pozornica nije dobra za ovaj balet u kojem je poanta na vizualno-stilskom. Znači, ta Silfida, ona mora ići po vrhu, znači ne na protironu, nego pri samom vrhu pozornice. I to je onda nevidljiva žica na kojoj ona ide tljeva na desno. Naša pozornica je jako duboka, ali ona nije dovoljno široka za taj balet. Znači, ovo vizualno-stilski nije dobro ispalo, po mom mišljenju. Prvi dio je sav folklorni. Vi znate, taj balet je naslonjen u Danskoj na tradiciju, znači na folklor, i karakterizira ga također mima. Vi vidite da jako puno ima pantomime i glume. I zato bi istakla ulogu Nikše de Markija, koji ovu vješticu tako dobro igra. Da sam ga ja jedva prepoznala, mogu vam reći. Također jedna mala, statična, ali vrlo dobra uloga je Snježane Radice. Drago mi je da ove ranije baletane i balerine upotrebljavaju. I osim toga, karakterizira ih lirizam i igra nogu, dakle sitni koračići. To ste sve mogli večeras vidjeti. Ja zamjeram to što nije stilski, vizualno iskorišteno kako treba iskoristiti taj balet. I mislim da je najbolji uz Nikšu de Markija ovaj kordebale, vrlo dobre su ove cijele vine, naročito Pade Katri. Od svih njih, inkluzive Nikšu de Markija, najbolji je Artyom Žusov u ulozi Jamesa, jer on ima one žiganteske fuete, tako savršene i tako visoke da bi mogao se takmići sa Mihailom Mišom Barišnjikovim. I kao i svi baleti na kraju 18. početku 19. stoljeća, tako i ovaj balet je pomiješan, dakle romantizam, tu je ovaj odmah i lirizam, ali nažalost i pomalo onostranost, egzotika, mit, mislim sve ono što danas nama uistinu ne treba, pogotovo kad imamo vizualizaciju u dnevnom životu svega i svačega. Ne sviđa mi se poruka ovoga baleta, a to je, vidjeli ste, da zlo pobjeđuje. To zbilja mi se ne sviđa u današnje vrijeme. Ipak na kraju, evo, publika je nekako zadovoljno ispratila. Pa meni se upravo to ne sviđa što mi spuštamo našu publiku sa novim ravnim. Mislim, dok je bio Dinko Bogdanić, kakav god on bio strog i ovo ono, on je to sve skupa dizao. Vidjeli ste La Fima Lve, Vragolastu djevojku, pa sjajne domaće balete, Đavo u selu, Mačak u čizmama. To je sve bilo vrlo elevirano. A kako već dugo nemamo ništa osim ovo što Kirov postavlja na putu i to, onda daj mu samo malo na špicu i naša publika je već u sedmom nebu. A meni se to ne sviđa jer mi onda tako odgajamo našu publiku da bude zadovoljna s malim. Pa nismo mi Mlada Boleslav i nismo mi Denver. Mi smo Splitsko narodno kazalište koje ima toliku tradiciju. Sve na premijeri bilo usklađeno. Solisti i ansambl baleta, kostimi, scenografija, šminka. A nećemo zaboraviti ni orkestar pod ravnanjem maestra Harija Zlodre. We'll be right back.
Gradsko kazalište Lutaka Split večeras priprema premijeru, odnosno praizvedbu teksta Olje Savičević-Ivančević Somno cilome svitu. Prvo nagrađenog na natječaj za dramski tekst Mali Marulić 2015. godine. Riječ je o petoj ovo sezonskoj premijeri Splitskog kazališta Lutaka. Junak priče je usamljeni dječak Ivan koji živi na otoku. Ivan nema snage napustiti svoj otok kako bi pronašao prijatelja. Jedino logično rješenje bilo je odvezati otok i krenuti zajedno s njim u potragu. Ja bih rekla, ja sam to iščitala i kao priču i o emocionalnoj samoći i mislim da će se i djeca naša koja i žive u gradu i idu u školu i okružena su djecom, ali mnoga od njih zapravo nemaju prijatelja. Mnoga od njih su izolirana i mi se nadamo da ćemo i ovom predstavom ih malo ohrabriti i osnažiti i pokazati da to nije neuobičajeno i reći da će sve biti u redu. Som na cilome svitu, dramski tekst Olje Savičević-Ivančević, nagrađen je prvom nagradom natječaja za najbolji dramski tekst za Lutkarsko kazalište i kazalište za djecu Mali Marulić 2015. godine. Ovaj tekst je ujedno i snažna poruka lutkarskoj i kazališnoj kulturi u Hrvatskoj. Možda popularnije i lakše postavljati poznate naslove, lektirne naslove, to je daje nekakvu sigurnost i komercijalnu, ali evo, kao što sam rekla, mi smatramo da je izuzetno važno i značajno promicati domaće pisce. Ono što mi se u ovom tekstu svidjelo je prvo njegova književna vrijednost. Izuzetna, Olja je potvrđena i nagrađivana spisateljica kojoj ovo nije prvi tekst u našem kazalištu. Radila je i dramatizaciju Čudnovatih zgoda Šegrta Hlapića i evo, Moj prijatelj Mačkodlak je dakle prvi originalni autorski tekst koji je kod nas postavljen. Mogu stvarno reći da smo sretni što smo njeni savremenici, što živimo u istom gradu i što je Olja jako voljna i zainteresirana pisati za kazalište za djecu. Jer se događa da mi čujemo iste priče 10 puta. I ok, super je pričati, znači uvijek novi način pričate priče, ali te priče nisu vaše priče. Nisu priče vaša generacija, dječje, govorim sa djecom, nije priče dječja generacija. I nekako vi trebamo naći glas ova generacija. I to treba biti hrvatski glas ova generacija. Trebamo naći novi autori, ljudi koji govori o naši probleme koje imamo sad. Jer kroz razgovarati o naši probleme će izaći naš identitet. Prava splitska, hrvatska, otočka identitet. Mislim da Hrvatsko kazalište ima izvrsni potencijal. Samo da nema dovoljno hrabrost da prekida taj lektiri, taj tekstovi koje, ne znam, pisaju ljudi koji ne živi u Hrvatska i se treba dati puno više mjesto i vremena za mladi autori dječje kazalište. Redateljica predstave Renata Karola Gatica, inače porijeklom Argentinka koja već 10 godina živi u Hrvatskoj, kazala je kako ovo iznimno bitan tekst, ne samo zbog poruke koju sa sobom nosi, već i zbog težine jezika koja će se ovim tekstom posebno naglasiti. Meni mi je nekako smiješno, ali isto jako veliki čast da neki tekst ko govori i pokušava čuvati hrvatski jezik, režiram ja. Kako kroz godinama taj jezik, taj španjolski ili taj italijanski se malo pojednostavi i se izgubi taj prava tešina jezik i prava vrijednost jezik, ljudi puno manje čita, sad sve što mi pišemo svaki dan treba biti toliko veliko kako može biti status na Facebook ili na Twitter. Pa ova nova generacija je nekako skrati jezik, simplificira, jednostavi i onda mi zaboravimo koliko puno riječi postoji, koliko naše bake, none, smiješno govori, kako oni imaju super riječima koje više se ne koristi, ali koje jako bogato opisuje što se događa.
U ova predstava ima puno takav riječima koje sam prvi put čula. I onako da jako, to mi je treća predstava koju radim na dijalekt, ali još radim predstava na dijalekt jer se uvijek veselim taj novi riječima, taj riječima koje bih ja trebala znati, a ne znam jer vi ne znate. Usto naglašava kako šablonski rad kazališta lutaka koja djeci već dugo godina prikazuju uigrane i lektirske predstave mora prestati. Ako najmanjima damo novo i zanimljivo kazalište koje se bavi njihovim aktualnim problemima, djeca će i kao odrasli ljudi nastaviti ići u kazalište. Nadam se da ljudi poče razumjeti kazališne ljudi, da se moramo ozbiljno baviti dječje kazalište. Kada vi idete u HNK i HNK nije pun i nema puno ljudi unutra i vi se pitate, joj ljudi iz kultura, kaj možemo mi raditi, što možemo mi raditi da ljudi dolazi u kazalište? Ozbiljno i profesionalno investirajte na dječje kazalište. Dijete ko se probudi nešto u sebe, u dvorana kazalište, je dijete koje se stalno će se vratiti u kazalište. Ovaj tekst istovremeno je priča o potrazi za prijateljem, apel za spas otoka, ali i pravo jezično slavlje, koje cijelom tekstu daje kvalitetu istinskog književnog dijela. Zato će i ova predstava na hrvatskoj, lutkarskoj i kazališnoj sceni, ali i samoj djeci kao gledateljima, biti još jedno osvježenje. Takvih tekstova možda ne bi ni bilo da nema festivala Mali Marulić, koji će se ove godine održati jubilarni 10. put. Sve je spremno za večerašnju svečanu dodjelu glazbene nagrade Porin u splitskoj Spaladium Areni. Dodjela nagrada se prvi puta u Splitu održala prije 3 godine, a svečano se nakon sportskog centra Gripe vratila u najveću splitsku dvoranu. Na raskošnoj pozornici na kojoj će biti dodijeljene nagrade najboljima nastupit će neka od najvećih imena hrvatske glazbene scene. 3. godinu za redom Split je domaćin jednog od najvećih događaja hrvatske glazbene scene. 24. ali 3. u Splitu i to mi je baš posebno mi je drago, jer prije 3 godine kad smo se dogovarali za prvi Porin, bilo je malo kao je li moguće da ćemo mi uspjeti se dogovoriti da Porin bude, koji je velika glazbena manifestacija s kojom počinjemo turističku sezonu. Zaista u Splitu se, ono što bi rekli, na svakom kantunu pjeva i zato je bitno evo, da i ovaj Porin doprinese jačanju i širenju te glazbene kulture. Mi u županiji smo evo, stalno uz ovaj naš Porin, tako da će biti i ove godine i još tako u jednoj značajnijoj mjeri i očekujem da će se Split i naša evo, Dalmacija na najbolji mogući način prezentirati kroz ovu manifestaciju. Grad Split je grad glazbe, ne samo da su brojni glazbenici, skladatelji ponikli iz našeg grada, nego svi mi uživamo u onome što nam glazba donosi, pa u sport i kulturu, to su jedan od naših glavnih turističkih proizvoda. Kao što ste lijepo rekli, kao što je gospodin gradonačelnik potvrdio, iz mjeseca u mjesec imamo dvoznamenkasti porast u dolascima. Prošli mjesec smo imali 18%, 13% u veljači, znači siječan 18%, 13% u veljači i očekujemo i da će i 3. mjesec, zahvaljujući upravo ovakvim glazbenim događanjima, privući mnoge, posebno naše domaće goste, jer naime naši domaći gosti dolaze na ovakva događanja. Glazbena nagrada Porin doživjet će svoje 24. izdanje. U Spaladium Areni priprema se kružna pozornica veličine 500 četvornih metara, koja se sastoji od centralnog stage-a, takozvanog pop stage-a, gdje će nastupati solisti. Zatim od rock bine od 100 četvornih metara, te lijeve bine na kojoj će biti orkestar. Zbog veličanstvene scenografije Porin je zamišljen kao zabavno događanje gdje će se zajednički dobro provesti i publika i glazbenici. Danas napraviti visoki produkcijski nivo iz pozicije jedne zemlje Hrvatske nije lako, budući da ljudi danas imaju informaciju, gledaju internet, prate situaciju u svijetu i sad mi radimo glazbenu nagradu Hrvata kojih je 4,5 miliona i natječemo se s nekim iz svijeta, iz Amerike, gdje se silni novci stavljaju u budžete za realizaciju programa. Taj program jeste sastavljen po onom osnovnom načelu kojim se Porin vodi, dakle negdje na prvim tamo
redovima statuta i pravilnika Porina stoji da se ne rukovodimo komercijalnim dosegom materijala, nego isključivo umjetničkim standardima i umjetničkim vrijednostima. Zato i glasa struka. Ove godine zabilježen je i veći broj prijava, pogotovo za kategoriju pjesma godine, što samo potvrđuje činjenicu da je Porin i dalje središnji događaj naše glazbene scene. Mi smo posljednje dvije godine uveli mnogo noviteta u Porin, tako da je sada je Porin glazbena nagrada, on je otvoren svima. Znači više nije diskografska, on je glazbena nagrada, mogu prijavljivati izvođači, autori, bendovi, samostalni, bilo ko je samostalan, znači ne mora biti vezan uz nakladnika, pa je tako ove godine bio 1724 prijave su bile. Na završnoj večeri nastupat će neka od najvećih imena hrvatske glazbene scene. Oliver Gibboni, Nina Badrić, Jelena Rozga, Led 3, Jacques Holdek i mnogi drugi. Porin je otvoren i za publiku, zato svi oni koji vole hrvatsku glazbu, svoje omiljene glazbenike mogu doći pogledati u splitskoj Spaladium Areni. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih teme i kulturnih događaja koji su obilježili tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg stiska, lijep pozdrav i ostanite uz Mrežu TV.